Građani u Požeško-slavonskoj županiji trebali bi u naredne dvije godine dobiti najsuvremeniji aglomeracijski sustav vodoodvodnje. U tijeku su radovi na tri aglomeracije, to su Pakrac-Lipik, Požega i aglomeracija Pleternica. Ukupne vrijednosti oko 100 milijuna eura, financirano iz sredstava Europske unije. A da se intenzivno radi, vidljivo je na gradilištima uz prometnice koje vode prema Pleternici i Požegi. Ono što u ovom trenutku mogu reći vezano za radove je da su završeni radovi na mreži i u gradu Požegi i u aglomeraciji Pakrac-Lipik, dok u Pleternici još uvijek se izvode radovi, što ste mogli vidjeti po našim prometnicama i zastojima zapravo u prometovanju koji proizlaze iz takvih velikih infrastrukturnih radova. Uz najmoderniji sustav vodoodvodnje grade se i pročistači otpadnih voda. U tijeku su na području Pakraca i Lipika i Požege izgradnje uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, dok se ovaj u Pleternici još nije krenuo raditi iz razloga što se tek završava i predat će se dokumentacija za ishođenje građevinske dozvole. Mi vjerujemo da će ti radovi biti pokrenuti već ove godine što se tiče Pleternice i da bi sve skupa trebalo biti završeno u sljedeće 2,5 godine. Podsjetimo, radovi su počeli prije više od godinu i pol dana. U travnju 2021. predstavnici investitora i Hrvatskih voda posjetili su radove na aglomeraciji Pleternica te najavili završetak radova do kraja 2023. Jedan od 60 odobrenih projekata na razini 850 milijuna eura. Od tih 60 projekata 35 će biti ili trebali bi biti završeni sa uporabnom dozvolom, sa dakle svim pripadajućim probnim radom i svim ostalim do 31.12.2023. godine. Sva tri projekta aglomeracije u Požeško-slavonskoj županiji nedvojbeno su među najvrijednijima na području Slavonije i imaju nemjerljiv značaj za razvoj cijele regije.